godinu za redom općina Dugopolje domaćin je trail utrke. Prošle godine imali smo jednu trail utrku, ove godine imamo tri, prošle godine imali smo snijeg, ove godine sunce i plus 15 stupnjeva. Je li upravo to tajna razvitka sporta u Dugopolju? Pa evo, tajna je u ovoj planini ovdje koju vidimo iza vas. Zaista postoje kilometri i kilometri lijepih staza koje možemo ponuditi. I kad imate ovako dobre organizatore koji cijelu dalmatinsku trail ligu rade kako rade, onda je plod svega preko 300 ljudi danas u Dugopolju. Evo, zaista smo zadovoljni kako je sve prošlo. Posljednje godine možemo primijetiti da Dugopolje stvarno nekako se okreće tom sportskom i rekreativnom turizmu. Imamo biciklizam i biciklističke staze, imamo ove trail utrke. Danas smo imali čak i utrke sa psima. Je li to neki smjer u kojem će se ići u budućnosti i šta se sve može razvijati? Definitivno. Zajedno s općinom Dugopolje razvijamo niz tematskih staza u podnožju Mosora s ove sjeverne strane. I one su pogodne kako za bicikliranje, tako za planinarenje, trekking i sve ove aktivnosti koje ste nabrojali. I nadam se da će ih iz godine u godinu biti više i da će ta infrastruktura biti sve kvalitetnija i kvalitetnija. Danas smo ovdje imali ljude iz cijele Hrvatske, iz susjedne Bosne i Hercegovine. Jesu li i furašti otkrili sve ove staze kojima su oni danas prolazili? Pa jesu, nadam se da im se svidilo. Čujem da je ova duža utrka bila jako teška, nije ni ova kraća bila nešto lagana. Nadam se da su svi uživali, da se nisu previše umorili i da nose neke pozitivne dojmove iz Dugopolja. Prva ovogodišnja trail utrka startala nam je ovdje u općini Dugopolje. Drugu godinu za redom, međutim, kao što smo već rekli, ove godine čak tri utrke, pa da čujem koje tri utrke, koliko su bile teške, koliko su bile dugačke. Pa prva je startala u biti van Dugopoljske općine, dole blizu Solina, i bila je prilično teška baš zato što je dugo se išlo, prolazilo se kroz Kliskosu, Mravince, Kućine, preko cijelog Mosora, znači preko vrha Debelo brdo i dole ovdje u Dugopolje Kotlenice, ona je oko 24 km. Zatim smo imali kraću kategoriju nekih 10-10,5 km koja je startala u dnu Dugopoljskog polja. Ona je bila nešto lakša, ali ipak je bila izazov, opet kad je tako kraća, onda se i više ljudi trude da vrši šta brže. I treća kategorija, po prvi put evo Dalmacije, bila Cani Cross kategorija, to znači utrke vlasnika i njihovih pasa koji ima određena pravila kako se to može utrkivati. I bilo je to vrlo zanimljivo vidjeti takvu jednu utrku ovdje po prvi put, pa eto, nadam se da nije zadnji. Koliko je općina Dugopolje, to je njezin krajolik, pogodna za organizaciju ovakvih trail utrka? Pa evo, nije slučajno da smo ovdje. Prvo, teren je jako zanimljiv, ima jako puno zanimljivih lokaliteta koje se isplati posjetiti, istražiti, i ljudi to možda i nisu svjesni da ovako blizu Splita ima toliko zanimljivih lokacija. Ali ono što je bitno još, da evo u zadnje vrijeme se ulaže u tu infrastrukturu, znači te staze obilježavaju se, čiste se, naravno uvijek može više, ali evo, kaj nismo slučajno tu, jer smo i ovo ljeto organizirali jednu međunarodnu utrku Dalmacija Stage Run, koji upravo dijelovima ovih staza gdje su danas trčali, bila je ta utrka. Već smo i radili prije malu ligu prošle godine, tako da evo, krenulo se tu nešto događati u ovoj okolici Dugopolja, i evo, današnji broj ljudi najbolje govori da tu ima zanimljivih stvari i da se tu isplati ulagati i dalje, jer bez toga nema, ljudi neće doći bez ulaganja u tu infrastrukturu, mora im se to ponuditi. Danas smo ovdje u Dugopolju imali čak tri utrke, a možda najinteresantnije, najneobičnije je bila ona gdje su se utrkivali vlasnici pasa i njihovi kućni ljubimci. Pa da čujemo vas dvi cure, kako ste ovo uzdržali, kako je bilo? Pa bilo je naporno, bile smo među zadnjima, ali bitna je dobra volja i snaga da smo izdržale to do kraja, malo smo ju vukle. U principu poanta je da oni vuku nas, i to je da nam pomognu da mi to odradimo. Meni je ovo najduža utrka koju sam do sad trčala i evo najnapornija, i svaki put kažem da je dosta, ali ne možete prestati kad jednom krenete s tim, postane ko ono, obsesija. Koja od vas dvije cure se više umorila? Pa mislim da ona. Ja sam i nju na kraju još vukla jer ona više nije imala snage, tako da mislim da ona. Zabavno u svakom slučaju, ali teško, preteško. Mislim, ovo je nama prva trka, tako da je, očekivali smo da će to biti dosta lakše. Dobro, uglavnom ima dosta tih kamenja, tako da više treba paziti na to. On mene vuče cijelo vrijeme, tako da ima tole ona jedna ravnica. Igor Uzbrnic on mene vuče, tako da nekako smo, kad tim smo nekako uspjeli se doći do cilja.
Kako vam se svidjela staza? Jeste li ikad prije prolazili ovuda, šetali ovuda? Jesam, samo ne skroz ovom do Kotlenica, onog Dugopoljskog polja, tako, taj žir, ok, ali staza je dosta teška, zahtjevna, baš je zahtjevna, za prvi put je zahtjevna. Jako dugo u sportu i jako dugo po utrkama, međutim prvi put u Dugopolju, pa da čujem dojmove, kako je to danas bilo? Pa bilo je, dosta je bilo naporno, ali izdržali smo sve napore. Zadovoljan sam. Kakva je bila staza? Imali smo jako veliku razliku u nadmorskoj visini, je li to bilo teško? Pa bilo je dosta teško, ali ja sam bio dosta spreman pa sam izdržao sve to, sve te silne napore. Jel vam se svidjela staza ovako malo i turistički s obzirom da ste prvi put ovdje? Pa jeste, svidjela mi se, dosta je dobra, zanimljiva staza. Pa je, ja sam domaći, ali ne znam, baš svaki kamen, ja sam iz najljepšeg zaseoka na svijetu, iz Đakića. Bilo je baš lipo, staza je bila divna, baš su kolege komentirali da je bila jedna od trčljivijih staza u cijeloj lizi, tako da je baš bilo lipo. Jeste li se posebno pripremali za ovu utrku ili onako od utrke do utrke? Pripremali smo se u stanu i svjetlo pivo. Znači, dobre su bile pripreme. Jel vam se sviđa ovako ovaj krajolik? Normalno, doma ste, već ste prolazili ovuda. Lipi dan, sunčani, baš onako, i čak i turistička jedna utrka. Pa je, moglo bi se reći, ako baš je bilo predivno. No, stvarno je prekrasan dan, staza je bila vrhunska. Kroz polje se trčalo, kroz špilju, kroz Kraljevu peć, tamo nekakve kamenjare, malo uzbrdo, malo nizbrdo, ma baš bilo lipo. Pa super je bio, imamo sunce i dobro je vrijeme, dobro su ljudi. Kako je bila staza, je li bilo teško i je li bio lijep krajolik? Da, bio je mi malo teško i malo lagano. Ovisi gdje smo bili, kad smo penjali gore, onda baš mi je bilo teško. Dobro su oni organizirali sve ovo, da, baš sam zahvalna za to. Onda momci, šta dva bodula rade ovdje usred Dalmatinske zagore? Pa trče. Došli smo trčat, jutro skrenuli u 6 brodom, iz Vela Luke, stigli jutro su 9 u Split na trajekt, pokupio je nas naš prijatelj Zoki, došli tu, prijavili se u 10 i otrčali, sad ćemo možda pojest malo menestre, malo popit vode i podružiti se tu s ljudima. Kakva je bila staza, kako vam se svidjelo, ne samo je li bila teška ili ne, nego je li vam se svidjelo ovako sve što ste vidjeli, a sve što ste vidjeli, i malo Dugopoljskog polja, i špilju, i kamenjara, svašta nešto. Da, bila je super, staza je bila odlična, bila je malo napuna da trčate, ali predivno. Krajolik je super, vidiš nešto novo, nešto sasvim novo, tako da je interesantno bilo.